Realno, ponekada svako od nas dobije otkaz na poslu. Doduše, ja nikada nisam dobio otkaz na poslu. Nikada nisam dobio otkaz na poslu, jer sam davao otkaz na poslu. Ali, dobro, to je moj slučaj, ali mnogi ljudi prođu tako da iz ovog ili onog razloga dobiju otkaz na poslu. Da li zbog nečega što su oni sami učinili ili nisu učinili, ili zbog situacije na tržištu sa firmom ili šta god da je u pitanju, naprosto se to desi. No, da ne biste bili iznenađeni i da biste znali kako da se ponašate kada dobijete otkaz, to je naredni video, možete pogledati sutradan taj video šta i kako raditi kada dobijete otkaz na poslu, potrebno je znati, potrebno je prepoznati te znakove da ćeš dobiti otkaz na poslu. Te stoga evo vam ovih 12 znakova u tom smislu, da i vi vidite da vam se bliži otkaz. Prva stvar jeste, šef vam sve prenosi napismeno. Pazite, do tada ste razgovarali sa šefom, on vam je dao neki zadatak i ajde uradi to i to, treba da uradimo ono, projekat onako, i to je sve išlo tako, ali na jednom je počeo da svu korespondenciju napismeno, naravno elektronski, da bi ostalo traga i tako dalje. Zanimljivo. A ne samo da vam daje sve napismeno, nego i od vas zahtjeva i traži da i vi uzvraćate sve napismeno. Zašto? Pa zato da bi imao dokaz i najmanju sitnicu, ako vam je u nekom mailu tamo negdje rekao da do tog i tog datuma treba uraditi nešto, a do tog datuma se to nije uradilo, aha, eto mu dokaza i eto mu razloga zašto da vam sutra da otkaz. Sljedeća stvar jeste, šef nadgleda svaku sitnicu vašeg rada. Dakle, non stop vam stoji nad glavom, nadgleda sve ono što radite i to je neka vrsta mikromanagementa, je li tako? Dakle, umjesto da vas pusti da radite, sve nadgleda to. I odmah se tu nadovezuje već i treća stavka, naime, šef vas ne podnosi. Dakle, nema više dobre komunikacije sa šefom. Do tada je sve bilo u redu, bilo je tu i neki osmijeh ili neka riječ normalna, ali od tada sve ih nervira. Šta god vi kažete, to šefa nervira. Znači, prosto više komunikacija nije kao što je bila do tada. To su sve znaci toga da taj već šef razmišlja o otkazu, da se priprema taj otkaz. Ili pak, četvrta stavka, stavljaju vas u stranu. U kom smislu? Stavljaju vas u stranu u projektima koji se rade, recimo, do tada si ti vodio projekt, ali kao, ne moraš ti to sada, preuzet će projekat taj i tamo, a ajde ti radi ovo. Što? Zašto? Kad sam ja uvijek vodio te projekte, zašto sad to da je na jednom da radi neko drugi, koji je možda juče došao u firmu ili nije, ili kako god da je, svejedno je, ali u čemu se tu radi, jer sam ja bio zadužen za te projekte, ali kao nemoj, ti sada će to preuzeti ovaj. Dobro, ako će on to sada preuzeti, ili ajde pomozi mu, on će to sada preuzeti, a ti mu pomozi, pokažemo kako se to radi, a čekaj šta, daći ti unapređenje, malo vjerovatno će te otpustiti. Ne samo da te slanjaju sa projekata, nego te recimo slanjaju sa sastanaka, ne pozivaju te više na sastanke, ne pitaju te za mišljenja i tako dalje, sve ono što je bilo do tada uobičajeno. Zatim, sljedeća stavka jeste, premještaju vas iz jednog odjeljenja u drugo odjeljenje, u treće, ovakvu, onakvu poziciju. Zašto? Šta je tu? O čemu se tu radi? Pa nije ono kao ispituju gdje ste vi, u čemu ste dobri da bi vas najbolje iskoristili. Nije, nego gledaju kako da vas izmaltretiraju, da bi vas šutnuli ili da sami date otkaz poslije izvjesnog vremena maltretiranja. Zatim, sljedeća stvar jeste da traže od vas da napravite detaljan opis vaše pozicije. Koja su sva zaduženja, šta se tu sve radi, onako detaljno. Zašto to traže na jednom? Mislim, imaju firme koje nemaju takve opise, je li tako? Pa traže zato da bi ono narednoj osobi koju misle da zaposle, da li to napismeno, da mu kaže, vidiš, to će biti tvoje novo radno mjesto, to treba da radiš, da li si sposoban za to? Jer što bi inače to tražili? Obavljaš svoj posao, obavljaš ga i kako si ga obavljao, šta koga briga, daj detaljan opis. Pa ako ti traže detaljan opis, već se pitaj o čemu se tu radi definitivno. Zatim, stavka koja odmah vam ne miriše na dobro, naime, kolege se čudno ponašaju. Na jednom su počeli da ćute pored vas, da malo se sklanjaju i okreću glavu, kad vi uđete u prostoriju, razgovor zamre, ne duže se više sa vama, ne znam, na pauzama i tako nešto. Dakle, osjetite jednostavno da se atmosfera promijenila oko vas. Zašto se atmosfera promijenila? Šta, o čemu se tu radi? Naravno da je to definitivno pokazatelj da neko nešto zna, neka informacija je procurila, ali logično da vama niko ništa neće reći. Mislim, to se podrazumijeva. Jedino će vam reći onaj šef koji vam bude davao otkaz. Zatim, sljedeća stavka koja je apsolutni pokazatelj da ćete dobiti otkaz gotovo istog dana, a to je da ste izgubili pristup elektronskim sistemima, tipa poslovnoj elektronskoj pošti ili nekom internom sistemu, nekim pristupima ili tako nečemu. Ako se to desilo, gotovo je, to je to, znači da je IT služba dobila nalog tog jutra da vaš pristup ukine ili tako nešto, završena priča. Znači, vjerovatno će vas uskoro pozvati da vam uruče otkaz. Jer ako dobijate unapređenje, neće vam ukinuti pristupe tada, nego će vam reći, imat ćeš nove pristupe, ideš na višu poziciju ili ideš u drugo odjeljenje, tamo ne treba da imaš pristupe onim prethodnim sistemima, imat ćeš drugima ili kako god da je u pitanju, ali tek tako ukinuti, to se ne dešava. Ok. Zatim, šta može da bude pokazatelj da je moguće, nije nužno naravno, ali moguće da ćeš dobiti otkaz? Naime, postavljen je novi menadžment firme. E sad pazite ovako, kada se postavi novi menadžment firme, vrlo često se novi menadžment postavlja, znači već su neki ljudi dobili otkaz, neki vaši šefovi, direktori su već dobili otkaz i postavljeni su novi. Postavlja se obično da bi ti novi napravili haos. Da bi on, ne haos, nego da bi znači u očima vlasnika firme, da bi oni napravili red u firmi. Ali pazite, kada dolazi novi ljudi, novi menadžment firme, oni vrlo često sklanjaju onaj podmenadžment, znači sklanjaju šefove, sklanjaju neke ljude da bi doveli svoje. I to je normalno i to je logično. I to se vrlo često dešava. To ne znači da ako ste vi radnik za trakom u nekoj tvornici, da ćete zbog toga što je došao novi direktor vi dobiti otkaz. Ne, suviše je velika razlika između vas i tog direktora. Ali ako je neki neposredni šef došao je da bi se tu nešto promijenilo. Ako ste vi neki šef, a došao je novi direktor, vodite računa jer može se desiti da vas zamijeni sa nekim koga taj smatra da je adekvatniji da obavlja taj posao. Zato je i doveden na kraju krajeva. Zatim, generalno firma ne funkcioniše dobro. Dakle, vidite da se priča da firma ima gubitke, da je tržište loše, da nešto se dešava definitivno i to je dobar predznak da će mnogi dobiti otkaz. Ne samo vi, nego tipa 20% zaposlenih će možda da odu vrlo skoro, jer naprosto vlasnici moraju da umanje svoje troškove. A kako će najlakše umanjiti? Pa tako što će otpustiti radnike. To je najlakši način, ne znači da je najispravniji, ali se apsolutno dešava često. Zatim, velika reorganizacija u preduzeću se upravo dešava. Dakle, vidite da je neka reorganizacija. Ne samo da je došao novi menadžment, nego se razmišlja o novom tržištu, o novim proizvodnim procesima, generalno velika reorganizacija. Da li vi imate mjesta u tom novom sistemu, u toj novoj šemi poslovnoj? Pitanje je. Ne mora to biti ništa lično, nego jednostavno vi i vaše sposobnosti, vaša znanja više ne odgovarate za tu novo nastalu situaciju i vrlo moguće je da ćete dobiti otkaz. I na kraju, pazite, na kraju ona najjednostavnija stvar koja vrlo često se pokaže kao ispravna, naime, osjetite da vam se bliži otkaz. Dakle, prosto osjetite to i prosto ne znate, ne možete da uperite prstom ni u šta konkretno, ali djeluje vam tako, nemate pojma šta i kako i zašto, ali naprosto će vjerovatno da bude tako. Šta god da se od ovoga dešava, pripremite se. Pripremite se, ne samo ono što možete da vidite u narednom videu, u smislu kako da odreagujete tog momenta, to sve, nego unaprijed se pripremite, možda počnete već da tražite novi posao, za svaki slučaj, i tako, dakle, prosto da vas ne iznenadi to, na kraju krajeva i mentalno se, psihički se pripremite, da ne budete iznenađeni zato što se to desilo, jer ljudi, otkazi se dešavaju. Kako je jasno. E dobro, To naravno ne znači da ćete vi meni dati otkaz, nego ćete sasvim suprotno tome nastaviti da sarađujete sa mnom. Kako? Tako što ćete lajkovati ovaj video, podijeliti ga na društvenim mrežama, zapratiti moj YouTube kanal. Moje ime je Boris Teodosijević, mi se vidimo u narednom videu.